Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i dobrodošli u novi video. Da li ste konačno dočekali da vam snimam ovo? Šta se dešavalo? Samo kratko da se opravdam. Šalim se, nije pravdanje, nego prosto tražili ste dosta, a ja sve hoću, stvarno hoću da vam snimim, a ispada kao da ne želim i kao da vas kuliram. Trebala sam da vam snimam ovaj video sa drugaricama sa fakulteta, međutim ne možemo da se organizujemo nedeljama, da sednemo i da ispričamo sve, tako da evo mene, zašto izgledam ovako? Trenutno radim na svom samopouzdanju, znači duks, vezana kosa, nešto što najviše na svijetu mrzim, ali to sam ja, vidjeli ste me u svim mogućim izdanjima, tako da u ovom videu nisam bitna ja, nego su bitna ova pitanja koje ste mi vi postavljali. Ono što hoću da kažem jeste da znam da bi bilo objektivnije da smo nas tri, ali potrudit ću se da bude što objektivnije. Hoću da kažem da ja nisam student koji sve daje u roku, ali smatram da sam kompetentna samim tim što sam student, da podelim svoje iskustvo sa vama i da vam kažem mišljenje o nekim stvarima. Tako da ja ću da krenem verovatno od poslednjeg pitanja, pošto se većina pitanja tiče mog fakulteta. Ja ću vam ispričati nešto osnovno generalno za fakultet, a svakako da bih voljela da ostanete do kraja i poslušate nešto i o mom fakultetu, jer dosta je stvari koje su kao kroz ova pitanja vezane za moj fakultet, ali mogu da vam znače i za druge fakultete s obzirom na to da se bliži prijemni i da prosto treba da odlučite kako ćete i šta ćete dalje. Pre nego što krenete da gledate ovaj video, samo idite na Instagram i zapratite me. Uglavnom, gledam sad od kog pitanja. Ima 10 pitanja, ali verujte mi, trajeće vjerojatno 40 minuta dok ja sve ovo ispričam. Prvo pitanje je da li je u redu pauzirati godinu. Dosta ljudi je u fazonu, ja moram da upišem fakultet, ja ako ne upišem fakultet, ja sam propalica, ja sam bez veze, ja nisam niko ništa, ja neću postići ništa u životu. Vi kada završite fakultet, mislim, naravno ovo ne važi za svakoga, ali dosta vas će morati da traži posao neko vreme, znači ne dobijete vi diplomu i sutra krećete radite. To je tako ako imate vezu ili ako imate sreće, ali u praksi generalno nije baš uvek tako, tako da ukoliko vi ne možete da se pronađete trenutno u tome šta je, ne možete prosto da vidite šta je vaš životni poziv u ovom trenutku, to je sasvim ok. Niko nema veze sa tim čime ćete se vi sutra baviti i niko nema pravo da vam govori šta ćete raditi u životu, tako da slobodno pauzirajte godinu. Ja sam upisala fakultet kojem nisam bila zadovoljna, sećam se koliki mi je to bio psihički teret, tako da nemojte to sebi raditi bolje. Ili možete da uradite isto što i ja, da upišete taj faks, pa ako vam se ne dopada, idemo dalje, probate pa vidite, nego samo prosto gubite živce. Kako izabrati pravi fakultet? Pravi fakultet ne birate na osnovu toga, molim vas, na kom je najlakši prijemni. Pravi fakultet birate na osnovu toga čime želite sutra da se bavite. Ok, možda ne znate konkretno, sad kao ne znam, ono, ja želim da budem to i to, ali vidite prosto da li je to, ne znam, nešto što ima veze s matematikom, da li je to nešto što ima veze sa društvom generalno, kao, na primjer, da budete, ne znam, socijalni radnik, psiholog, znači, opredelite se za nešto što je vama, onako, kao, najviše ide, smatrate da najviše ide uz vas, pa samim tim nekako pročešljajte onako šta ima, ko je fakultet, šta je interesantno. Ono, izvinjavam se što kašljem, imam od januara neki problem sa kašljem, tako da vidjet ćemo da li će se to rešiti. Ako se zakašljem, još jednom slobodno premotajte. Ono što ću ja dodati ovde kao pitanje, što se često ponavlja ovako kroz život, jeste da li upisati državni ili privatni fakultet. Ukoliko imate mogućnost da upišete privatni fakultet, ja sam sasvim ok sa tim. Meni je u nekim trenucima žao što nisam upisala privatni fakultet, jer ako ste kao ja, ako ste kampanjac, ako ne planirate, mislim ne planirate, ja bih voljela da dam sve ispite u junu, ali ja nisam neko ko će to uraditi, tako da prosto ako ste taj tip osobe, ako čekate poslednji trenutak i sve, zašto da ne upišete privatni fakultet? Ja ne smatram da vi sa privatnog fakulteta izlazite bez ikakvog znanja, nego izlazite rasterećeniji. Smatram da se, ne mogu da kažem da je 100% tako, ali imam gomilu ljudi u okruženju koji završavaju privatni fakultet i znam koliko su rasterećeniji u odnosu na nas koji sve moramo, da sam ovo platio, da sam ovo, znači mnogo lakše, pritom sad kad je sve online. E sad, ono što dosta ljudi krije, na koji faks idem, gde živim i tako dalje. Naravno da ne želim da vam otkrivam sad mesto, ulicu i broj i tako dalje, ali ono što ćete svakako vidjeti i na Instagramu i čuti od ljudi koji me znaju jeste da idem na učiteljski fakultet i to većina vas već zna. Tako da sad ću vam odgovoriti na pitanje da li je teško upisati učiteljski i kako izgleda prijemni. Mogu da vam kažem da li je meni bilo teško i mogu da vam kažem da li je bilo ljudima iz mog okruženja. Ne mogu da garantujem da će to biti tako i za vas. Meni nije bilo teško da ga upišem. Prosto ja sam neko ko... Dobro mi je išao srpski uvek, hvala Bogu nisam dala srpski kao predmet, ali generalno mi je srpski stvarno uvek dobro išao i prosto imala sam neko predznanje i kao ajde što da ne spremim, to da naučim. Test opšte informisanosti i srpski jezik i književnost su na prijemnom. Ono što je jako važno, sad za srpski ne mogu da vam kažem lekcije koje da učite, učite sve, nađite šta je potrebno za prijemni, raspitajte se, to ima svuda po internetu. A kako izgleda test opšte informisanosti, opšte kulture, kako god, izgleda tako što vi tu dobijate neka pitanja iz života, što je i logično. Znači, meni je na primjer bilo pitanje čemu služi stetoskop. Bilo mi je pitanje šta je, kako se zove ono drvo na B? Nemo bonsai, kao šta je bonsai. Bilo mi je kao koje je tipa treće slovo azbuke od pozadi. Tako neka pitanja koja su stvarno glupa, ali možete ovako da se zeznete. A bilo mi je, na primjer, ja sam znala da će biti nešto i to sada govorim i vama, bit će sigurno nešto vezano za neku aktualnu temu. Nažalost, sada je situacija takva da ljudi masovno umiru, svašta se loše dešava, tako da može da bude svašta vezano za naše glumce, pevače, pisce i slično. U trenutku kada je bio moj prijemni, par mjeseci ranije u stvari, preminuo je Nebojša Glogovac i bilo mi je pitanje vezano za to u kom filmu Nebojša Glogovac nije glumio od navedenih. Tako da prođete prosto kroz te neke stvari, prođete kroz nešto vezano za koronu, to je aktualno. Tako da time se bavite za prijemni. Imate i one knjige gdje prosto, gledajte, vi to nemojte da učite, znači nemojte spremati prijemni kao nešto što je, jao, kako ću ja ovo, nemojte učiti na pamet stvari iz života, kao na primjer šta je stetoskop, znate da je stetoskop, sad ja kao hoću da kažem šta je, mislim znam ja šta je, ali ne znam da objasnim stručno, uglavnom znate da stetoskop koriste doktori, tako da, eto. Prosto zapamtite, povežite tako pojmove, nemojte učiti na pamet jer neće biti definicije, nego će biti na zaokruživanje ukoliko upisujete učiteljski. Koliko se dugo sprema prijemni i kako izgleda? Koliko se dugo sprema, to zavisi od vas. Iskreno, to zavisi od vas. Znam ljude koji su ga spremali po godinu dana, znam iskustva gdje su spremali predugo pa nisu upisali, znam svoje iskustvo, znači spremala sam prijemni 5 dana. Tako da nisam ja nešto kao ultra mega giga dobro uradila, ali prosto ja sam takva, ja tako učim pod pritiskom posljednji dan i tako u suštini i prolazim. Udahnula sam vazduh jedno 500 puta, zato što mi je jako vruće u ovome. Sad ovdje piše da li smo zadovoljne faksom, pošto sam trebala da snimam sa drugaricama, ali ja ću vam reći svoje mišljenje. Da li sam zadovoljna u smislu... Pa ne znam ni u kom smislu da vam kažem. Jesam i nisam. U smislu da je stalno nešto... Mislim, vi ste student, vi prosto... Ja smatram da je to do države, sad neću ulazim u politiku, ali mi kao studenti treba da budemo što rasterećeniji, jer naše je da sedimo i da učimo. A dosta smo opterećeni vezano za neke stvari, tako da ne mogu da kažem da sam prezadovoljna, ali ne mogu da kažem da dođem sad i da napljujem fakultet. Iako znate kakva sam, znate da bih vam uvek rekla nekako iskreno mišljenje. Moje mišljenje nije da je fakultet loš, ali da može bolje može. Da li su profesori prezahtevni? Namerno nisam rekla ništa za profesore u prethodnom pitanju, da bih vam rekla sada. Postoje profesori koji su jako zahtevni, ali na kraju, kada završite, oni će vam dati najbolju ocenu, čak i ako uradite nešto smešno. Postoje profesori koji cijele godine nisu zahtevni kad dođe junski rok, to je, ili nebitno koji rok, to je pakao šta vam urade. Tako da to je individualno, ali smatram da je naš fakultet, izvinite, da ne bih sekla video, nadam se da vam ovo ne smeta, a smatram da je naš fakultet dobar što se tiče profesora, nisu neki ono nadrndani da vam se mršte i da neće ništa da vam kažu, ali da ima takvih profesora ima, da ima profesora koji, sa kojima ne može se sarađuje, ima. Sad, mislim da tu dosta zavisi i od vas kakav ćete prosto odnos stvoriti. Pišite mailove, idite na konsultacije, znači samo prosto nemojte pisati mailove "Dobar dan profesore, kako ste?" Budite konkretni, pitajte konkretno šta vas zanima i to je to. Shvatite da prelazite iz srednje škole u nešto ozbiljnije. Znači nije fakultet srednja škola i žao mi je što je tako, ja bih voljela da jeste jer imam odlično iskustvo sa srednjom školom, ali nije. Ali kako uskladiti posao i fakultet? Vi ste mene dosta pitali stvarno, sad ja ne znam, dosta ovih pitanja baš često postavljate, ali ovo ste mi milion puta pominjali vezano za posao i fakultet, da želite da vam ispričam. Kako uskladiti? Da li raditi tokom faksa? Da. Da li raditi full time, imati neki preodgovorni, preozbiljni posao? Ne, ali raditi da, zbog čega? Vi sutra kada izađete sa tog fakulteta sa diplomom, vi ćete biti oko bačeni u svijet. Znači, nećete znati da se snađete u svijetu odraslih. Tako da, ne kažem da morate, da je nužno, ali da li vi imali novca i više nego što vam je potrebno ili vam je stvarno ono hića da krenete da radite, smatram da je za svakoga dobro raditi i smatram da može dobro da vam donese, samo što morate budete svesni da je dosta teško uskladiti fakultet i posao u nekim trenucima. Ustati ujutru, juriti na faks, sa faksa na posao, sa posla kući na učenje, nemati vremena za život, ni za šta, ali vi kada dođete u rok i pokidate ga i završite sve to ovako, vi kažete, brate, koji sam ja car. Tako da treba onako, ja nisam lava u horoskopu i nisam neko ko kao ja sam najbolja, ja ovo, ali morate nekada sebe da pohvalite i mislim da je kada radite i kada studirate idealna prilika onako da stvarno učinite sebe posebnim, ponosnim. Kako izgleda praksa na mom fakultetu i koji je najteži predmet? Praksa izgleda tako što idete u vrtić i u prvoj godini biste trebali samo da gledate šta se radi u vrtiću, međutim mi smo tu bile, ono, pomagale smo dosta vaspitačima, bile smo tu šta god da treba, trajala je 2 nedelje praksa, od druge godine nažalost zbog korone se nije dešavalo ništa što se tiče prakse, ali smatram da je praksa zanimljiva i da u praksi u stvari vidite da li je to konkretno ono što čime želite da se bavite ili ne. Ja sam vidjela da nije. Zašto sam nastavila ćete verovatno pitati, zato što kasnije nakon ovoga planiram da završim master na psihologiji, da budem dečiji psiholog, tako da zašto da ne nastavim. Najteži predmet. Najteži predmet, da li će ovo biti subjektivno ili objektivno, ne znam. Ne smatram da je didaktika najteži predmet ako vas to zanima, samo mora da se radi redovno, moraju da se završavaju obaveze i to je to. Nećete imati probleme kao ja i kao neki drugi ljudi koji nisu radili redovno sve. Samo se potrudite da završite sve što treba da se završi u tom trenutku. I to je to, završit ćete didaktiku i smatram da je jako bitno da sve što možete da date kroz kolokvijume date, ali pričat ćemo dalje i o tome. Da, razvojna psihologija je meni bila teška zato što je psihologija generalno suvoparna i dosadna je za učenje. Srpski jezik, zašto nisam dala? Zato što sam budala, eto. Ne mogu da vam kažem, srpski je pretežak, jeste, učit ćete nešto što onako malo teže, ali daćete ga ovako, neko će vam reći da je matematika teška, nije teška, matematika je smešna, rade se skupovi i slično, u 3. godini je teža, ali u 1. godini je laganica, tako da dajte to što pre možete ako upisujete učiteljski. E sad, da li su obavezne vežbe i predavanja? Smatram da se ovo odnosi i generalno na fakultete i ovim pitanjem ću završiti, pomenut ću samo još i kolokvijume. Kod mene na fakultetu i na većini fakulteta državnih za koje znam, vežbe su obavezne, mislim da su svuda vežbe obavezne i imate pravo na 2 izostanka. Neki profesor će reći 1 izostanak, neki će reći 3, ali većina profesora će vam reći 2 izostanka. Šta to znači? Znači da ako ste vi bolesni, ako vas je zabolao stomak, zabolala glava i otišli ste, dobili ste minus i pitanje je da li ćete moći da ga nadoknadite. Tako da ukoliko možete da nadoknadite, nadoknađujte, znači na bilo koji način, jer time što ćete dobiti recimo 3. izostanak, vi ćete automatski morati, znači, izvinjam se, nećete moći da polažete predmet u toj godini, odnosno u bilo kom roku, nego ćete morati da ga prenesete za sljedeću godinu i da ga ponovo slušate, da nadoknadite, mislim ne da nadoknadite, nego da ne napravite ponovo izostanke, pa tek onda da ga polažete. Tako da moj savjet je da na vežbe idete, predavanja kod nas uglavnom nisu obavezna. Mislim da uopšte nisu obavezna. Bilo je profesora koji nemaju vežbe i onda prosto dobro je da dolazite na predavanja, dobijaju se dodatni poeni, na vežbama se više poena dobija i vežbe se više vrednuju, samim tim što su i obavezne, mislim prosto dolazite tu da radite nešto, predavanje je samo da slušate profesora i to je to, eventualno da zapisujete nešto, nemojte očekivati da će profesori da vam diktiraju, da vam ponavljaju, oni idu, jao, znači, neću se valjda nakašljati, oni idu, prelaze preko tih lekcija, pričaju nešto i retko kad će, naravno objasnit će vam nešto ukoliko vam nije jasno, ne kažem da je sad to, sad možda nekome zvuči kao da sam ja napravila od fakulteta ne znam šta. To je to što vezano za ovo. E sad, još jedna stvar koju ljudi često pitaju jeste kako funkcionišu kolokvijumi. Kolokvijum je u suštini kao kada radite kao u školi, znači pre nekog ovo kako se zove odgovaranja ili tako nečega, možda ćete imati neki test. E tako imate kolokvijume gdje prosto imate proveru znanja i dobijate neke poene kako biste skupili za veću ocenu na ispitu. Eventualno, ako kod nekih profesora može da se položi ispit putem kolokvijuma, lepo to spremite, date preko kolokvijuma i čao, ne razmišljate. Znači, rokovi su određeni u smislu, evo, kod nas, na primjer, ima januarski, aprilski, junski i tako dalje, a kolokvijumi su kada se vi dogovorite sa profesorom. Znači, to nema rok, nego taj dan je kolokvijum, radi se neki test, kolokvijumi nisu uglavnom usmeni, jedino ako nešto, baš ono nešto praktično, pa idete kod profesora vam odgovarati, ali mislim da se to kod nas nije dešavalo. Tako da, eto, ja se nadam da sam ovim videom obuhvatila što više vaših pitanja i da sam vam onako raščistila i razjasnila neke stvari, a vi slobodno pišite u komentarima. Sad, naravno, ako napišete neko pitanje koje ne znam koliko dugačko, neću moći da vam odgovorim u komentaru, ali neke sitnice ako vas još interesuju, naravno da ću vam odgovoriti. Hvala vam na gledanju ovog videa, ljubim vas, rekla sam vam da me zapratite na Instagramu, svašta nešto zanimljivo, novo će biti, ali što se tiče YouTube-a, ne želim ništa da obećavam jer znate kako sam po tom pitanju. Ljubim vas i vidimo se. Ćao!